Dobar dan, nalazim se s gradonačelnikom Bandićem i jako mi je drago što sam vas upoznao i samo par riječi za zemlju Ozija i vašu obožavatelju u zemlji Ozija. Lijepi pozdrav sa Trga Petra Preradovića, jednog od kultnih trgova grada Zagreba. U svoje osobno ime građana grada Zagreba, svim našim ljudima, dobre volje u Australiji, a posebno poslavljacima i Dervenčanima. I Dervenčanima. Sa željom da što prije dođete u Hrvatsku. Da, i želim vam mnogo uspjeha za ove fontane, da ih što prije napravite. I popločimo Cvjetni trg. Mnogo vam hvala, gospodin.